Cijena gledateljice, poštovani gledatelji, lijep pozdrav, poštovanje iz studija Televizije Jadran povodom 27. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Evo, nastavljamo sa našom tradicijom. Ovu emisiju ćemo jasno posvetiti jednoj od najvećih bitaka u povijesti hrvatskog naroda u stvaranju naše samostalne jedine domovine Hrvatske. A jasno sad na početku odmah vas upozoravam da ćemo u nekoliko navrata imati prekide u emisiji, bolje rečeno odmaknut ćemo se malo od studija, tako za početak odmah predlažem da pogledamo 15-minutni film koji govori jasno o vojno-redarstvenoj operaciji Oluja. Film je snimen u splitskom studiju Mamosa. Odmah na početku zahvaljujemo gospodinu Ivici Bubiću, čovjeka koji već godinama surađuje s nama na ovu temu. U filmu smo koristili snimke, to je studio Mamosa je koristio snimke Muzeja Domovinskog rata Split, potom ratnih udruge ratnih postrojbi naše grade Splitsko-dalmatinske županije i jasno snimke ratnog snimatelja našeg prijatelja iz 4. gardijske brigade Petra Malbaše. Pogledajmo zajedno 15-minutni film, pa se vraćamo ovdje u studio. Da Hrvatska vojska nije otpočela operacije na Livanjskom polju, da nije zauzimala jedan za drugim vrhove po Dinari, da nije došla iza leđa Kninu i da nije vezala snage, velike snage srpske vojske i JNA, Matićevaca, koji su bili raspoređeni oko Bihaća, Bihaćke enklave. Vjerujte mi, imamo informacije, saznanja da smo samo nekoliko dana zakasnili. Ta vojska, žedna osete, napravila bi dvostruko veću tragediju nego je Srebrenica. U zoru 4. kolovoza 1995. godine u 5 sati ujutro upravo je pucnjavom ovog višenamjenskog raketnog bacača prve gardijske brigade legendarnih Tigrova započela vojno-redarstvena akcija Oluja. Pali! Biće satrani ko bugarska skupština. Operaciju Oluja. Zborno područje Split dočekalo je spremno s ukupno 32 tisuće ljudi, od čega je preko 10 tisuća bilo novomobiliziranih. Svi oni popunjavali su sljedeće postrojbe. Dvije gardijske brigade, 4. i 7. Dvije gardijske bojne, 9. i 81. Dvije pričuvne brigade, 112. i 144. Jednu ročnu brigadu, 113. Jednu brigadu protuzračne obrane, 204. Šest domobranskih pukovnija, 7. 15. 134. 142. 6. i 126. Dva topnička divizijuna za potporu, 14. i 20. Jedan divizijun za protuoklopnu borbu, 11. Ostale podstožerne postrojbe i postrojbe logistike. Sve postrojbe Hrvatskog vijeća obrane raspoređene od Grahova do Kupreških vrata. Cilj je energičnim udarom glavnih snaga smjerom Bosansko-Grahovo-Knin razbiti neprijateljske snage na prvoj crti obrane, presjeći komunikaciju Knin-Gračac, te nakon toga osloboditi Knin. Smjerom Jesenice-Muškovci presjeći put Obrovac-Gračac, te ovladati područjem Muškovci, čime će se stvoriti uvjet za nastavak napadaja smjerom Obrovac-Kaštel-Žegarski. Nadalje, potrebno je stvoriti uvjete za prelazak u napadaj svih snaga operativnih grupa Sinj-Šibenik, Zadar, to jest između planina Dinare i Velebita, i u nastavku napadaja izbiti na državnu granicu sa Bosnom i Hercegovinom. O silini spremnosti hrvatskih snaga govori činjenica da je neprijatelj potpuno razbijen bježao u panici. Ovo su oni sve ostavili ovdje, vidiš koja je bižanija bila, puške su ostavili. Ništa nisu osobno naoružanja poveli, tehniku nisu izvukli. Znači da su stvarno u teškom rasulu, a dali smo i ono što smo im trebali da. Trebamo još više. U svitanje 5. kolovoza na brdu Plješevica iznad Knina,
nitko nije očekivao da će se taj dan ući u Knin. Zapovjed je bila da se neprijatelju dozvoli izvlačenje preko koridora u staroj straži. Brinulo se i o njihovim vojnicima kao i o civilima. Dana im je mogućnost da se spase dok su ostali civili sklonjeni u sadašnju vojarnu Andrija Matijaš na sigurno. Na Kninsku tvrđavu prvi su se popeli pripadnici 7. i 4. gardijske brigade, gdje su i razvili svoje ratne zastave. Istim su se pridružili i časnici i dočasnici iz zapovjedništva zbornog područja Split. Sreća i opće oduševljenje tog trenutka vladalo je nad hrvatskim kraljevskim gradom. To je bio konačni kraj zloglasne tvorevine takozvane SAO Krajine. I mislim da su ispunili svi moji snovi kad sam krenuo 91. u rat. Ovo je trenutak koji smo mi kao hrvatski vojnici prvi čekali, ja vjerujem i cijela Hrvatska, i ovo mi je drago da mogu u ime hrvatskih vojnika, u ime Hrvatske reći da je napokon Knin slobodan. Ja bih ujedno zahvalio svim pripadnicima 7. i 4. gardijske brigade na najvećim rezultatima u povijesti hrvatskog naroda. Kamo poslije Knina? Dalje u oslobađanje naše zemlje. Ulaskom u Knin nije bilo vremena za slavlje i opuštanje. Trebalo se dobro organizirati za nastavak ka potpunom oslobađanju Hrvatske. Poviš Gračaca se spavamo sa snagama specijalnih postrojbi MUP-a i prelazimo tu u obranu, vidit ćemo dalje kakva je evolucija na terenu, znači za ostale postrojbe Hrvatske vojske koje prodiru u pravcu zapadne Bosne i spajaju se i izbijaju na hrvatske granice. To treba sići dinamiko, ritam se ne smije gubiti, ne smije se dozvoliti njima da se sad negdje tamo utvrde ispred nas i da naradu neki otpor i da imamo žrtve zbog toga. Kad je neprijatelj u rasulu raspadao, onda mu se ne smije dati vremena da se ponovno stavi na noge. Već 6. kolovoza 1995. predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik oružanih snaga dr. Franjo Tuđman u pratnji svojih suradnika došao je odati priznanje svojim ratnicima i podignuti hrvatski stijeg na tvrđavi gdje su se kroz povijest krunili hrvatski kraljevi. Počelo je jučer sa oslobođenjem Knina, kad je znači definitivno propala svaka ideja, ne samo Velike Srbije, nego i da uopće Srbi mogu igrati više onu ulogu koju su igrali u hrvatskoj povijesti, da su zabadali noš u leđa hrvatskom narodu, da su šurovali sa talijanskim fašistima i danas ih prizivali, ne bili dijelili Istru i Dalmaciju između Talijana i Srbije. Na tome, u tome je značenje tog povijesnog čina oslobađanja Knina, Knina kralja Zvonimira II. Time je osigurana budućnost hrvatskog naroda, njegove države i razumije se, sad ćemo se sa svim snagama domovinske, ali i iseljene Hrvatske moći baciti na izgradnju Hrvatske. Kakve su reakcije svijeta, predsjedniče? Svijeta? Pa mogli bismo kazati općenito da je svijet sa zadovoljstvom primio hrvatske uspjehe. Jer to su jedini uspjesi zapadne demokracije, zapadnog kršćanstva u ovoj borbi, ipak dva i svjetova, nije to samo borba između Hrvatske i Srbije. U obruču Hrvatske vojske našlo se oko 25.000 ljudi, od toga oko 20.000 civila i oko 5.000 vojnika. Razgovori oko predaje bili su veoma intenzivni, posebno 7. i 8. Iz razloga što su
Srbi još uvijek očekivali da će nekako se izvući i da se ne moraju predati, odnosno da ne moraju položiti oružje. To nije bilo moguće, tako da su 8. oko nešto poslije, 1 sat poslije podne, ipak je došlo do susreta mog zapovjedništva na čelu sa mnom i zapovjedništva 21. korpusa na čelu sa pukovnikom Čerom Bulatom. I potpisan je sporazum o bezuslovnoj predaji i kapitulaciji tog dijela srpske vojske. Pa ako kažem da smo oslobodili 11.000 kvadratnih kilometra, da je crta bojišta bila 630 kilometra, pa da kažem još recimo nekoliko podataka, da je dnevni utrošak streljiva i raznih tih materijalnih sredstava koje smo slali na tog neprijatelja bilo oko 1200 tona, da je dnevni utrošak bio oko 400 tona benzina, da je dnevni utrošak hrane bio oko 250 tona, onda mislim da se može razumjeti veličina te operacije. Sve od 1991. godine pa evo do 1995. godine sve su podredili samo jednom cilju. Vratiti prostore koji su bili okupirani i donijeti mir i donijeti slobodu. I sve je bilo u toj varijanti usmjereno, jasno da se to donese sa što manje žrtava i da se to napravi na jedan profesionalan način. Mislim da smo u Oluji to napravili i zato svi skupa danas možemo biti na te dane ponosni. To su bili dani ponosa, to su bili dani slave. Citirat ću riječi jednoga kolege: to je majka svih bitaka. Mislim na vas. Nije ovo vrijeme dobro za nas. Nisu cure što su bile, sve su se u gradu skrile. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Sjetite se na ponosne dane, kada jedan uz drugoga stane. Sve smo mogli, sve smo smjeli i bili smo što smo htjeli. E, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, jeste li se umorili? Jesu li nas prevarili? Je li nas vrijeme pregazilo? Kažite mi, vas sve vidio zdrave, samo da nas opet skupa stave, pa da ko na prvoj crti zapjevamo protiv smrti. Ej, prijatelji, kako ste mi danas? Kažite mi, je pjeva, veli
što mislim na vas. Evo nas nazad natrag ovdje u studiju. Dozvolite mi da predstavim moje cijenjene goste u emisiji koja je koncipirana, evo kao što sam rekao sam, na jedan malo drugačiji način. Danas su sa nama umirovljeni general zbora Josip Lucić, prvi ratni zapovjednik prve gardijske brigade, danas jedini živući general sa najvišim činom u našoj hrvatskoj vojski. U studenom 1991. godine dragovoljno je pristupio u postrojbe MUP-a gdje je obnašao dužnosti zamjenika zapovjednika specijalne bojne rakite i zapovjednika specijalne bojne specijalne bojne rakite. Od svibnja 1991. do prosinca iste godine bio je zapovjednik naših Tigrova prve gardijske brigade. Od prosinca 1991. do travnja 1992. obnašao je dužnost pomoćnika načelnika glavnog stožera za kopnenu vojsku. Od travnja 1992. do lipnja 1992. zapovjednik iz zbornog područja Osijek. Od lipnja 1992. do prosinca iste godine obnašao je dužnost pomoćnika ministra i načelnika personalne uprave Ministarstva obrane Republike Hrvatske. Od prosinca 1992. do veljače 1996. obnašao je dužnost glavnog inspektora u inspektorata Ministarstva obrane Republike Hrvatske. U veljači 1996. godine obnašao je dužnost zapovjednika Hrvatskog vojnog učilišta Petar Zrinski. 16. siječnja 2003. postao je načelnik glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, a ponovno je imenovan na tu dužnost 28. veljače 2008. godine. Generale, dobro večer, poštovanje, dobro došli u studio Televizije 1. Ako se ne vara, vjerujem da nas pamćenje dobro služi vas i mene. Snimali smo jednu emisiju s ponosom u vašoj bazi, tamo dakle sve krenulo u Rakitiju, no ova emisija je malo drugačijeg kova, ali slična priča o pobjedničkoj hrvatskoj vojski. Na početku, hvala vam od srca što ste potegli iz glavnog grada svih Hrvata, što ste večeras s nama ovdje u našem studiju. Evo, zahvaljujem se na pozivu i pozdravljam vas i vaše gledateljstvo. Zadovoljstvo mi je sudjelovati u ovoj emisiji i govoriti o suvremenoj hrvatskoj povijesti, procesu stvaranja oružanih snaga i veličanstvenoj pobjedi Oluje. Da, s nama je večeras i naš stari dobri prijatelj, profesor doktor znanosti Ante Nazor, ravnatelj Memorijalnog dokumentacijskog centra Domovinskog rata i sam pripadnik Hrvatske vojske u vrijeme operacije Oluja, pripadnike Hrvatskog vojnog učilišta. Danas je prepoznat kao iznimno hrabar i dosljedan zaštitnik Domovinskog rata i nemoran branitelj istine o događajima u RH i BiH za vrijeme istog. Više puta pokušana je njegova smjene, uvijek je dolazio do sluga i miljenika srpskih nalogodavaca koji se ne mogu pomiriti sa porazom ideje o velikoj Srbiji i pokušajem da ono što su izgubili u ratu nadoknade u miru. U više sam navrata osobno razgovarao sa predstavnicima udruga branitelja u našoj državi u susjednoj BiH i svi su odlučni da smjena profesora Nazora bi izazvala neviđene prosvjede ratnika u našoj državi i u susjednoj BiH, jer upravo naš profesor njega smatraju najvećim zaštitnikom vrednota Domovinskog rata. Doktore, profesore, dobrovečere, poštovanje. Evo, hvala vam na dolasku u studio i jasno, od srca vam zahvaljujem još jedan put. Hvala na pozivu i lijep pozdrav vašim gledateljicama i gledateljima. Prije nego što pođemo na meritum stvari, doktore, što se to radi u vašem centru i tko su to ljudi koji neumorno istražuju ono sve što je vezano s Domovinski rat? Pa evo, svake godine imamo neku dinamiku prezentacije gradiva iz Domovinskog rata, bilo srpske provenijencije, bilo hrvatske, kroz dokumente, kroz fotografije, memoarsko gradivo i znanstvena studija, ovisno o problematici, o temi, o aktualnim događanjima, nastojamo se prilagoditi kad je riječ o tim znanstvenim studijama, onome što je trenutno aktualno. Mlađa ekipa na Mlađima svijet ostaje, provodi jedan projekt u suradnji sa Leksikografskim zavodom o stvaranju leksikona Domovinskog rata. To je jedan dugotrajan proces, to će biti mnoštvo tih jedinica koje treba obuhvatiti, bitno je započeti i vjerujem da je to jedan oblik prezentacije na kojem će
i pitanje opstanka i rada našeg centra u budućnosti biti valorizirano pozitivno ili negativno. Ja se nadam, s obzirom da su to stručni ljudi sa entuzijazmom, da će to biti pozitivno. Da, u to i ne sumnjamo. Ajmo mi sad, doktore, vratiti se na sam uvod u političko i vojno stanje uoči operacije Oluja, jer jasno, Oluja samo trajala 3,5 dana u pripremi misije. Sam general je rekao da bi to bio pucanje u prazno. Ajmo se sjetiti što se to sve prije događalo. Naravno, ne možemo početi govoriti o Oluji, a da se ne sjetimo svega onoga što je prethodilo. To je ona greška na koju smo stalno upozoravali u radu Haškog suda, koji jednostavno uopće nije vodio računa o kontinuitetu, prije svega velikosrpske politike. On se ograničavao na predmete, konkretno kad je sudio o Oluji, kao da se ništa prije toga nije dogodilo, a vidimo i danas da je takvo jedno razmišljanje na tragu politika koje su u našem okružju, koje jednostavno ne žele prihvatiti neke činjenice. Govoriti o Oluji, praktično korijene svega toga možemo tražiti odmah u događanjima nakon Drugog svjetskog rata, ali nećemo ići daleko, možemo tražiti u 70. godinama Hrvatskom proljeću, ali krenemo uvijek sa memorandumom Srpske akademije nauka i umjetnosti sa sredinom 80. godina, kada se pojavljuje ta jedno nastojanje političko Beograda i srbijanske politike da provede jednu centralizaciju, unitarizaciju, ja bih rekao, tadašnje države, i ne mogu ne povlačiti paralele sa onim što se danas događa u Bosni i Hercegovini, jer smo svjedoci svega toga. Ono što je radio Milošević, ono što je radila srbijanska politika kasnih 80. godina i početkom 90. što je zanemarivala Ustav, recimo, iz 74. godine, što je na neki način vrlo jasno provodila svoju politiku, svjesna da je uza nje Jugoslavenska narodna armija, znači da je oružana sila. Nemojmo zaboraviti, tu su ti počeci, da bi razumjeli uopće 90-91. godinu, odmah nakon što je postalo jasno da je na višestranačkim izborima pobjedila hrvatska opcija, Jugoslavenska narodna armija je razoružala hrvatsku teritorijalnu obranu. To je ključ razumijevanja svega onoga što se događalo i početkom otvorene agresije od lipnja, zapravo od ljeta 91. godine, okolnostima u kojima su hrvatski branitelji se suprotstavili Jugoslavenskoj narodnoj armiji. A kad govorimo o neposrednom razdoblju uoči Oluje, treba reći da su do tada, nažalost, iscrpljene sve mogućnosti političkog rješenja krize, da je hrvatska vlada, hrvatska vlast zajedno sa međunarodnom zajednicom ponudila Srbima na privremeno okupiranom području rješenja. Ovdje ću se samo ograničiti na plan Z4, koji su praktično Srbima na onim područjima gdje su imali apsolutnu većinu vlast prema popisu iz 91. godine, nudila je praktično, možemo reći, državu u državi. Nudila je vlast, skupštinu, novac, policiju, zastavu, grb, praktično sve osim vanjske granice. Ni to im nije bilo dovoljno, bili su isključivi, bili su bahati, bili su uvjereni da ih hrvatska vojska ne može poraziti i da će to biti dio velike Srbije. Ni Zagrebački sporazum iz ožujka 94. ni gospodarski sporazum iz prosinca 94. nažalost nije mogao zaživjeti upravo zbog takve isključive politike. Ovdje ću samo na kraju kroz riječi Milana Martića, tadašnjeg njihovog vožda, tako bi rekao, ovdje u Hrvatskoj, kad je u veljači 95. godine vrlo jasno poručio svojim podoficirima i oficirima u Kninu na jednom skupu, nakon što je odbio plan Z4, rekao je: nema kompromisa, ovaj rat će završiti pobjedom jedne ili druge strane, a mi ćemo pobjediti jer smo spremni uzvratiti udarac, osloboditi, kako je on rekao, okupirana područja u Maslenici, u Meračkom džepu i tako. Dakle, vrlo jasna jedna politika: ovo će biti Srbija ili nas neće biti. Nakon poraza u Bljesku intenzivirali su se pripreme za proglašenje Ujedinjene Republike Srpske, koja bi obuhvatila područja okupirana u Hrvatskoj i Republiku Srpsku u Bosni i Hercegovini. Nacrt ustava te Ujedinjene Republike Srpske, tako je trebao biti naziv, sa središnjom Banja Luci, bio je gotov u srpnju, i da nije bilo pobjedonosne operacije Oluja, oni bi taj svoj politički cilj i ostvarili. Da. I uoči same Oluje, zadnji pokušaj je propao, ako se ne varam, na sporazumu u Ženevi. Dobro, nakon što su hrvatske snage oslobodile, ušle u Bosansko Grahovo 28. srpnja, 29. srpnja se predsjednik Tuđman i Jasušija Kaši sastaju i
Sušija Kaš naravno traži da se stvari opet vrate za pregovarački stol. Predsjednik Tuđman je bio vrlo jasan, rekao je sljedeće uvjete morate zadovoljiti, to je prihvaćanje Ustava Republike Hrvatske, oni će imati sva prava pod, imali smo Ustavni zakon iz prosinca 1991. godine, koji je dorađen još u svibnju 1992. Ovo je bio uvjet za priznanje Hrvatske 1992. 15. siječnja, ovo drugo je bilo uvjet za primanje u članstvo UN-a, tu su ti kotorevi, tih 11, dva kotora sa 11 općina koji bi bila zajednica država u državi. I rekao je otvaranje komunikacija, naftovoda, razoružanje, naravno, praktično sve ono što je, to je vrlo važno naglasiti, predsjednik Tuđman u pismu iz studenoga 1993. godine već odaslao svim važnijim evropskim i svjetskim čimbenicima, dakle jedan kontinuitet hrvatske politike, ali dao je na znanje, mi ovog puta nećemo odustati, ako treba vojna operacija, mi smo spremni, na Srbima je da prihvate te uvjete. Zadnji pokušaj je bio 3. kolovoza 95. u Ženevi. Međutim, predstavnici Srba odbili su sve predloge Republike Hrvatske. Imamo uhvaćen razgovor između Knina i predstavnika u Ženevi, gdje je Martić jednostavno naložio da se sve te prijedlozi odbiju. Hrvatska je već bila spremna, to će general bolje znati objasniti. Hrvatska je bila spremna za operaciju, dakle, bilo je uzmi ili ostavi. I 4. kolovoza, nakon što su iscrpljene sve političke mogućnosti, nakon što su Srbi odbili svaki pokušaj primisao mirne reintegracije okupiranog područja u sastav Republike Hrvatske, Hrvatska je pokrenula operaciju Oluja. Hoću reći da je odgovornost na pokretanju te vojne operacije isključivo na srpskom vodstvu u Kninu, naravno srbijanskoj politici, velikosrpskoj politici koja je bila uvjerena da će ta područja biti dio jedne velike srpske države. Da, generale, kad vas spomenemo, kad vas vidimo, kad netko priča, onda nezaobilazna je priča, sjetimo se 90. sjetimo se Lučkog, sjetimo se Rakitija, sve je krenulo, a budimo to tako, subjektni s vama. Pa gledajte, kada se sjetimo 90. godine, tada ja redovito ističem element na čemu se zasnivala snaga tada policijskih postrojbi koje su se okupile u temeljem poziva predsjednika Republike i HDZ-a tada kao najjače političke snage. Pred tim ljudima sam držao govor, s obzirom sam bio profesor do 90. godine i uvijek bi istaknuo neravnopravnost hrvatskog naroda u Jugoslaviji, ekonomsko iscrpljivanje Hrvatske, dominaciju Srba u rukovodećim pozicijama u privredi, vojsci, policiji, svim sustavima upravljanja Hrvatskom i sve ostalo. To je ta jedna tiha okupacija, toliko je postala vidljiva krajem 80. godina, tako da je hrvatski narod jedinstveno iz cijele Hrvatske i hrvatski narod Bosne i Hercegovine opredijelio se za novu budućnost. Hrvatski narod je prepoznao u Franji Tuđmanu političkog vođu i u HDZ-u pokret koji je sposoban ostvariti postavljene ciljeve. Ti ciljevi u prvom trenutku nisu odmah bili deklarirani kao samostalna država, jer svijet nije prihvaćao odmah u početku raspad Jugoslavije u takvom obliku, a i unutarnje stanje je bilo takvo. Samo ćemo istaknuti kako je u Hrvatskoj bilo preko 500 vojnih objekata, kako je u većini policijskih uprava i policijskih stanica dominantna struktura su bili Srbi i Crnogorci i Jugoslaveni. Većinu direktorskih pozicija u najvećem broju hrvatskih poduzeća držali su Srbi. I ta jedna okupacija po svim razinama proizvela je silnu frustraciju. Ona je proizvela generalno nezadovoljstvo kod starijih populacija, ali ću istaknuti, nakon Hrvatskog proljeća 71. godine izrasla je jedna nova generacija koja nije više bila spremna šutiti i trpiti. U 90. godine pojavljuje se generacija stara od 20 do 30 godina koja je bijesna na stvarno stanje, potiskivanje i onemogućavanje
hrvatskih interesa na teritoriji tadašnje Republike Hrvatske. U isto vrijeme dolazi do jednog naglašenog agresivnog napada velikosrpske politike koji se manifestira od dolaska Slobodana Miloševića na čelne pozicije u Srbiji, gdje on navješćuje određene ratove i pobjede nad onima koji ne prihvaćaju velikosrpske politike. I u to vrijeme umirovljeni, naglašavam ovaj element, umirovljeni oficiri Jugoslavenske armije, u većini Srbi sa prostora Republike Hrvatske, u razdoblju 87., 88., 89. godina, obilaze prostore gdje žive Srbi i na neki način stvaraju pretpostavke za pobunu protiv pobunu tada živućih Srba u Republici Hrvatskoj, pobunu protiv Republike Hrvatske, bez obzira u kakvoj formi će biti. Srbi su se pobunili protiv Republike Hrvatske. U vrijeme kada počinju srpske pobune, one su tada protiv Republike Hrvatske, koja je apsolutno legalna, legitima, utemeljena zakonima bivše države, sve, demokratski organizam, sve skupa. To izaziva dodatni otpor sveukupnog hrvatskog stanovništva. Svjestan toga stanja, predsjednik Republike dr. Franjo Tuđman poziva dragovoljce iz svih dijelova Hrvatske, Bosne i Hercegovine u Zagreb. Jer je prvi cilj 90. na 91. godinu pokušati uhapsiti predsjednika, tada izabrano legalno političko vodstvo, i praktično srušiti demokratske procese i volju hrvatskog naroda. Izvanredan odaziv, gdje se do nove godine 90. na 91. godinu javlja nešto manje od oko 2000 dragovoljaca koji dolaze u Zagreb i čvrsto staju u obranu predsjednika, novo izabrane vlasti i svih građana Republike Hrvatske, gdje mi pokušavamo spriječiti teror tada već prijetnji prema hrvatskog stanovništvu i progonu. Na temelju istoga imamo tri događaja koji se događaju u intervalima od mjesec dana, a to je organizirana pobuna u Pakracu početkom ožujka, organizirana pobuna krajem ožujka na Plitvičkim jezerima i organizirana pobuna u Borovom selu isto početkom svibnja. Drugo. Znači, svakih mjesec dana imamo pobunu s kojom se želi izazvati reakciju hrvatskih politika i novih hrvatskih snaga kako bi potvrdila velikosrpsku tezu o genocidnosti Hrvata i hrvatskih politika. Hrvatske politike ne kreću u obračun protiv civilnog stanovništva. Hrvatska politika sa svojim novim snagama pristupa obračunu sa terorističkim skupinama i vrlo uspješno se obračunava sa terorističkim skupinama u Pakracu, na Plitvičkim jezerima, a nažalost znamo žrtve koje smo imali u Borovom selu. Međutim, u tom periodu potpuno se transformira jugoslavenska vojska, svjestan toga da se jugoslavenska armija stavlja u potpunosti na stranu Slobodana Miloševića i velikosrpske politike, predsjednik Republike donosi odluku o formiranju hrvatske vojske. I on tada dana nama, mladim zapovjednicima specijalnih snaga, govori sljedeće: mi moramo stvoriti vojsku. I pristupa se stvaranju prvih četiriju brigada Zbora narodne garde, i tada se stvaraju pretpostavke za podizanje teritorijalnih brigada na širem teritoriju. Sve to je u uvod u proces promjena političkog stanja na teritoriju tadašnje Jugoslavije. Odgovor srpskog režima je još žešći. Oni tada podižu pobunu do kraja, dovode svoje dragovoljačke formacije, Bele Orlove i različite oblike tih četničkih formacija, dovode ih u Jugoslaviju, u Hrvatsku, da pače, spajaju ih sa postrojbama jugoslavenske vojske i koriste objekte jugoslavenske vojske kao centre iz kojih će dalje pokušavati praktično pobjediti političke procese i demokratske procese u Hrvatskoj. Međutim, snaga hrvatskog naroda, odlučnost mladih ljudi je nevjerojatna u to vrijeme.
povrata više nema. Međutim, političkom mudrošću Franjo Tuđman, koji je bio general, sudionik Drugog svjetskog rata, odgađa sukob za otprilike 6 mjeseci. Jugoslavenska armija i srpska politika sukob su željeli već krajem 90. već u siječnju 91. godine. U to vrijeme smo nenaoružani, nespremni još uvijek, nemamo razvijen obrambeni sustav. Međutim, niti politički još nismo stvorili sve pretpostavke. Franjo Tuđman uspijeva 6 mjeseci odgoditi taj sukob, prihvaćajući političke pregovore, i ti politički pregovori praktično traju dok na neki način druga strana ne kreće u jasnu i vidljivu agresivnu, to jest okupaciju hrvatskih teritorija, potpuno pobunom stanovništva, srpskog stanovništva koje je zloporabljeno, srpsko stanovništvo hrvatskog, znači hrvatskih Srba, i uvozom tih dragovoljačkih snaga iz Srbije i ulaskom jugoslavenske armije koja tada naglašeno ulazi u prostor istočne Slavonije, polagano se šireći prema Vukovaru, zauzimajući prostor iz kojeg će krenuti u potpunosti agresivno. Međutim, danas sa divljenjem moramo, danas smo, ja kada sa ove pozicije promatram to razdoblje, iznenađen sam kako je umijeću tadašnje hrvatske politike na čelu sa Franjom Tuđmanom i svima koji su u to vrijeme bili zajedno sa njime, gdje smo već krajem kolovoza 1991. godine imali otprilike 50 tisuća ljudi pod oružjem. 50 tisuća ljudi. To je razdoblje do srpnja i kolovoza jugoslavenska armija je još uvijek kompaktna do napada na Sloveniju. Tek napadom na Sloveniju dolazi do totalnog raspada jugoslavenske armije, gdje Slovenci svi prelaze u Sloveniju, a Hrvati iz jugoslavenske armije vraćaju se u Hrvatsku. Do kraja 1991. godine hrvatske oružane snage narastaju na 200 tisuća vojnika. Ta stvarnost mijenja i odnos međunarodnih politika, jer politike velikih sila Amerike, Britanije, Francuske, Njemačke, svih evropskih država postaju svjesne da Hrvatska neće pasti, iako do kraja godine još uvijek postoje nekakva očekivanja da Hrvatska neće zdržati. Međutim, kada se vidjelo da će Hrvatska, kada je Hrvatska podigla tako već veliku vojsku, a tada dolazi do svijesti i Hrvatska postaje ravnopravni faktor u pregovaranjima o budućem ustrojstvu Jugoslavije. Tu započinju, međutim, u tom trenutku okupirano je 29% teritorija i započinju prve operacije. Prve operacije Hrvatske vojske započinju u prostoru zapadne Slavonije, znači tijekom posljednja 2 mjeseca 1991. godine, gdje je oslobođen najveći dio zapadne Slavonije. Ali te prve operacije provodi hrvatska vojska još uvijek nedovoljno obučena, nedovoljno organizirana, nedovoljno naoružana. Iz 1991. godine izlazimo značajno potrošeni, linije fronta su stabilizirane, ali još uvijek nemamo snagu za dalje daljnja oslobađanja. Da, za aktivniju vođenje politike. Međutim, izuzetno kvalitetnim politikama tadašnji predsjednik države i kompletno cjelokupni sustav stvara pretpostavke u narednim godinama za pretpostavku oslobađanja. Tako da ću vam podsjetiti, 1992. godine general Janko Bobetko, koji je 80-godišnjak, sa najjačim brigadama Hrvatske vojske, 4. i 1. gardijska brigada, plus pridružene određene druge postrojbe, druge brigade i druge postrojbe manjih snaga, praktično tijekom cijele, od veljače 1992. do listopada 1992. godine, oslobađa cijeli jug Hrvatske, izbija praktično na crnogorsku granicu, deblokira Dubrovnik. To je jedno ogromno iskustvo. Nakon operacije, znači u zapadnoj Slavoniji, nakon operacije deblokade Dubrovnika, nakon operacija Maslenica i Medački džep, praktično stvaraju se pretpostavke narasta samopouzdanje hrvatske vojske. U to vrijeme smo uspjeli iz prostora teritorija Hrvatske izbaciti sve snage jugoslavenske armije,
zauzeli smo sve vojarne, zauzeli smo sva skladišta, naoružali smo se, dapače, organizirali smo obučna središta Hrvatske vojske, uspostavili smo obvezujući vojni rok za mlade ljude, gdje u obučnim središtima se obučava na tisuće mladih ljudi za potrebe rata, uspostavljaju se centri za obuku dočasnika i časnika, razvija se polagano Hrvatsko vojno učilište i stvaramo jednu respektabilnu vojsku u roku 3,5 do 4 godine. Naša vojska dostiže vrhunac svoje moći i ona je spremna krajem 94. početkom 95. za izvršenje zadaće oslobađanja cijele Hrvatske domovine. Samo kratko, da vas ne zaboravim jedno pitanje, pitati generale, pa ćemo do našeg Ante. Često se u javnosti plasira podatak da su vojnu operaciju Oluja pripremali i osmišljavali američki časnici. U kojem obimu i što je točno, što nije? S obzirom da je pokojni ministar Šušak imao izvanredne odnose sa određenim strukturama Sjedinjenih američkih država, mi znamo da je ministar Perry, ministar obrane Sjedinjenih američkih država, bio u prijateljskim odnosima sa našim ministrom. Dogovara se dolazak skupine umirovljenih američkih generala koji su tijekom 94. i 95. godine izvršili pozitivan utjecaj na organizaciju Hrvatskog vojnog školstva, obuke vojnika, obuke dočasnika i časnika i na jedan vrlo pozitivan način sa svojim znanjima i psihološki, jer je iza njih ipak stajala takva moćna sila kao što su Sjedinjene Američke Države, taj jedan pozitivni utjecaj se osjeća u Hrvatskoj vojsci. Međutim, krajem, to jest neposredno pred Bljesak i Oluju, u razdoblju od 4 godine Hrvatska vojska je samostalno razvila svoju vojničku strukturu, dočasničku strukturu, časničku strukturu. Isprofilirali su se snažni zapovjednici, koje sada mogao bi ih nabrajati po teritoriju, koji su postali zapovjednici operativnih zona. Formirale su se operativne zone gdje je u svakoj operativnoj zoni bila jedna ili čak i negdje i dvije gardijske brigade sa R brigadama i drugim postrojbama nižih razina i mi smo postali jedna ogromna i sposobna vojska. U isto vrijeme razvijao se administrativni sustav mobilizacije i mi smo stvorili jedan veliki kontingent mobilizacijski sposobnog vojnog osoblja koje nije bilo uniformirano, ali imali smo na raspolaganju najmanje 100.000 vojnika koje je bilo moguće u kratkom periodu obući uniformu i upotrijebiti. Tako da je oslobodilačka operacija Bljesak i operacija Oluja je samostalno dijelo Hrvatske vojske, koje je čak od strane svijeta ograničeno svojim djelovanjem i da je ta operacija se nastavila u trajanju od 15 ili 30 dana, tko zna kakve bi bile reakcije svijeta. Međutim, uspješnošću brigada Hrvatske vojske i cjelokupne Hrvatske vojske, munjevito je oslobođen teritorij, pokazala se spremnost i motiviranost hrvatskog vojnika, postrojbi i zapovjedništava, te politička mudrost predsjednika koji je nastupao kao glavni politički faktor i pregovarač sa međunarodnom zajednicom i na temelju tih uspješnih operacija prihvaća se politička odluka o mirnoj reintegraciji Podunavlja, jer je predsjednik vrlo jasno rekao ili mirna reintegracija ili će biti upotrebljeno doslovno 200.000 vojnika, što bi vjerojatno završilo jednim žestokim ratom sa Srbijom i međunarodna javnost je tada stala na hrvatsku stranu. Znamo da tada dolazi general Jacques Klein, američki general koji provodi odluku mirne reintegracije i Hrvatska je 98. godine zaokružila se u svojim granicama. Tako da, kada govorimo o Oluji, Oluja je vrhunac političke moći i vojničke moći hrvatskog naroda i nevjerojatnog probitka na političku scenu Europe i svijeta, ostvarivši međunarodno priznanje i praktično strateško partnerstvo tada sa Sjedinjenim američkim državama.
Da, doktore Nazor, evo, kad danas imamo spoznaja kakvi su bili politički i vojni učinci operacije Oluja na šire područje Republike Hrvatske i BiH i kako bi ante izgledala danas Hrvatska bez operacije Oluja i da li bi uopće bilo ovakve Hrvatske, a što bi bilo od armije i BiH, govorim o onome famoznom spajanju prve brigade, spašavanje enklave kod Bihaća i slično. Naravno da nije bilo pobjedonosnih operacija, to smo rekli i u uvodu, ne bi bilo cjelovite Republike Hrvatske, da nije bilo Hrvatske vojske, Hrvatske politike, ne bi bilo ni današnje Bosne i Hercegovine, to su činjenice. Ali ovdje bi samo naglasio nešto što je general provukao, a to je da je ta 91. godina, ajmo reći sveta godina, temeljna godina, jel uspjeti se obraniti u onim okolnostima kad ste razoružani, kada NATO časnici procjenjuju da imamo 2 tjedna najviše mogućnosti, pogotovo kad su oni krenuli krajem rujna i početkom listopada, kako je Kadijević napisao u odlučujuću ofenzivu, održati se u tim uvjetima, to je čudo. I na to smo ponosni i uvijek u prvi plan treba istaknuti sve one momke, djevojke koje su tada u tim okolnostima se stavili na raspolaganje, uzeli oružje, jer oni su u temelju naše slobode i cjelovitosti. Ovdje je kroz priču generala, on je spomenuo 70. godinu stasanje jedne generacije, da, dobilo se političko iskustvo, ali to vam samo pokazuje koliko narodi koji su malobrojni, nikad neću reći mali narodi, mi smo veliki narod, ali nas je malo, koliko ovise o nekim međunarodnim okolnostima, to je važno razumjeti i danas kada se borimo za prava Hrvata u BiH, što znači biti strpljiv, što znači čekati, što znači imati vodstvo koje je razborito, jer svi mi možemo krenuti u juriš, udariti glavom u zid i nestati. Nama jedno novo krvavsko polje doživjeti značilo bi da nemamo više Hrvatsku. Vrlo važno je, dakle, razumjeti naše pozicije kao Hrvata, a u 90. godinama ipak te okolnosti su bile drugačije zbog rušenja Berlinskog zida, nekako ta geopolitička priča je išla u nekom drugom smjeru. Da se čekalo možda koju godinu duže, ne bi sigurno izborili samostalnost. 25. lipnja 91. godine bio onaj, ajmo reći, posljednja mogućnost biti ili ne biti, i to je prepoznao predsjednik Tuđman, tadašnja Hrvatska demokratska zajednica, jer na Saboru 25. lipnja donosi se ustavna odluka, dakle obvezujuća odluka o suverenoj samostalnoj Republici Hrvatskoj. Nisu svi bili za to, još uvijek je ta konfederacija, odnosno savez država, odnosno povratak u neku Jugoslaviju bila u nekoj četvrtini, petini političkih čimbenika u Hrvatskoj, ali tada donijeti odluku kada nas niko ne želi, kada nam State Department šalje upozorenje da neće prihvatiti jednostrano, kada nam Europska zajednica tadašnja poručuje ne možete sami ići u tu priču, mi slijedimo ono što je Slovenija poduzela, vrlo važna, presudna odluka. Tada smo postali samostalni, naravno procesi, tu je bilo govora, trebate imati u vidu da je Jugoslavenska narodna armija jaka, da kroz neke razgovore treba ići u razdruživanje, zato je to proces razdruživanja, ali je donesena odluka. I naravno, ta Jugoslavenska narodna armija zapravo se legitimirala u potpunosti, znali smo kroz početke 91. već nakon oduzimanja oružja u svibnju 90. da je, nažalost, prevladava ovaj velikosrpski element, ali 18. srpnja 91. godine, kad kolektivno predsjedništvo ovo SFRJ donosi odluku o povlačenju JNA i Slovenije, mislim da su sve maske pale, onaj koji je ostao tada u JNA, on je praktično sljedbenik velikosrpske politike, on je protiv zakletve koju je dao o čuvanju teritorijalne cjelovitosti SFRJ, dakle, taj datum ne može mi niko više koji je nakon toga ostao u JNA reći da nije znao što se događa. Hrvatska se obranila, to je čudo, opstali smo do kraja godine, to priznanje je, dakle, izboreno, 15. siječnja 92. godine, tu uvijek treba naglasiti, ne bi nas priznali da smo pregaženi, to je sigurno. I, evo, u tom jednom procesu, da ne idemo u detalje, nema puno ni vremena, Hrvatska je obranila Bosnu i Hercegovinu u travnju 92. godine, postrojbe hrvatske snage i Hrvati iz BiH i hrvatske postrojbe su na smjerovima napada srpskih snaga. Ovo je vrlo važno naglasiti, nema dogovora o podjeli BiH između Hrvata i Srba. Najbolji pokazatelj su upravo događaj iz travnja 92. godine, gdje i u Bosanskoj Posavini i na smjeru prema dole Livnu, onaj pravac preko iz Lamoća preko Prevoja Koričani ili iz Grahova preko dole Rujana, tu je zaustavljen srpski prodor. Da, u travnju 92. I to su temelji za kasnije operacije
kojima će se osloboditi i Knin. Sad da zaključimo samo kad je riječ o Oluji. Olujom je omogućena cjelovitost Hrvatske, sloboda hrvatskog naroda, deblokiranje Bihać, spašenja je novi genocid nad muslimanskim narodom, jer znamo šta bi se dogodilo da su srpske snage osvojile Bihać. I praktično Oluja je zaista jedna, kako kažu, majka svih bitaka, konačna, kad gledamo Hrvatska prostore u Republici Hrvatskoj, ona je omogućila konačnu pobjedu, dakle cjelovitost Republike Hrvatske, slobodu hrvatskog naroda i omogućila je daljnje oslobodilačke operacije koje su hrvatske snage zajedno sa armijom BiH provodile u BiH. I Oluja je i te operacije koje su slijedile Maestral i Južni potez omogućile su Dejtonski sporazum i ja bih rekao, ono što je najvažnije kod nas, omogućile su mirnu reintegraciju preostalog okupiranog dijela Republike Hrvatske. Da nije bilo vojnih operacija, nikada onaj preostali dio Srba u Hrvatskom Podunavlju ne bi pristao na mirnu reintegraciju. Bili su svjesni da je Hrvatska vojska tada jača i to je bio razlog zašto su pristali na tu mirnu reintegraciju. To je vrlo važno napomenuti, jer vidjet ćete i ovih dana da će se mnogi dići na noge i reći zašto slavimo Oluju, a ne slavimo recimo mirnu reintegraciju koja je mirna. Nema mirne reintegracije bez pobjede hrvatskih snaga u tim operacijama koje smo spomenuli. Istaknuo bih osnovna načela na kojima je izrasla ukupna snaga hrvatske vojske. Predsjednik Republike obvezuje sve županije, sve gradove, sve otoke, svaki dio Hrvatske mora dati vojsku za obranu i oslobađanje Hrvatske. Tako da Istra, Zagorje, Međimurje, u kojima nije bilo vojnih akcija i operacija, daju brigade, bojne i sve potrebne resurse. Otoci, zavisno od broja raspoloživog stanovnika, formiraju otočke desetine, vodove i satnije. I predsjednik kaže sljedeće, svi, ukupni potencijal naše domovine mora Hrvatsku osloboditi i biti zaslužan u procesu stvaranja nove države. Isto tako, predsjednik Republike poziva sve, predsjednik Republike poziva Hrvatice i Hrvate, ali on poziva sve građane Republike Hrvatske koji Hrvatsku doživljavaju kao svoju domovinu da stanu u obranu domovine. U tom smislu, hrvatska policija i hrvatska vojska kao državne organizacije nisu jedno nacionalne, one su ravnomjerno zastupljene dominantno Hrvatima, ali sve nacionalne manjine su integrirane u sustav hrvatske vojske i svi se bore pod jednom zastavom. Moramo istaknuti tu zajedničku borbu u obrani i oslobađanju naše domovine, gdje predsjednik Franjo Tuđman uspijeva uzdignuti hrvatsku politiku i hrvatsko društvo iznad tragedije Drugog svjetskog rata. Uključuje sve dijelove Hrvatske i nema u Domovinskom ratu više struktura iz Drugog svjetskog rata na temelju kojih se moglo podijeliti Hrvatsku. Stvorena je jedinstvena hrvatska vojska koju čini stanovništvo, dominantno Hrvati, ali i svi dijelova Hrvatske. Ogroman broj hrvatskih dragovoljaca iz Bosne i Hercegovine i dio našega iseljeništva. To su načela na temelju kojih je stvorena nevjerojatna nacionalna snaga. To moramo ponavljati i naglašavati to da je do rata izazvala velikosrpska politika i kompletnu tragediju, sve žrtve i štete proizvela je velikosrpska politika. I politika iz Beograda ne može se miješati u naše procese i neprihvatljivo je da nas cijelo vrijeme vraćaju u Drugi svjetski rat, kada se zna na koji način su postupali i gdje su bili centri moći koji su vodili napad i razaranje Republike Hrvatske. Ovdje bih samo nadopunio, vrlo važno je to ponavljati, kako je rekao general, prema izvješću predsjednika
Tuđmana 15. siječnja 96. godine o stanju nacije u Hrvatskom saboru. Oko 9000 građana srpske narodnosti je branilo Republiku Hrvatsku i nešto manji broj je pripadnika muslimana Bošnjaka. I meni je samo žao što ti ljudi koji su branili Hrvatsku danas nisu u pozicijama gdje i da oni predstavljaju hrvatski narod. Mi dan danas imamo, evo i u oči opet Oluje, imamo neke događaje koji se obilježavaju na temelju netočnih podataka iz povijesti, na temelju netočnih informacija gdje se pojedini događaj kao primjerice u Srbu koji je bio izrazito protuhrvatski ustanak nastoji na neki način relativizirati ta odgovornost velikosrpske politike u domovinskom ratu, zato se oni stalno vraćaju na drugi svjetski rat i volio bih da svi oni koji su u Hrvatskoj, posebice u Hrvatskom saboru, da razgovaraju sa argumenta činjenice, a ne mitova, kao što se to događa nažalost i ovih dana. Mi imamo naš školski sustav, nažalost, i to je trebala jedna borba koja je završila prije par godina, gdje su koalicijske vlade, nažalost to moram reći, u vrijeme SDP-a jednostavno provodile anacionalnu politiku u školstvu, gdje je planirano da kurikul iz povijesti bude anacionalni. Praktično, dakle, a naša je obaveza kao države, kao naroda, političke vlasti, da naša djeca u školi osnovno i srednje prođu sva razdoblja hrvatske povijesti od ranog srednjeg vijeka, upravo onako kako je to u izvorišnim osnovama hrvatskog ustava, od ranog srednjeg vijeka do domovinskog rata. Naša djeca moraju znati šta se događalo, moraju dobiti osjećaj za prostor. To nije samo prostor Socijalističke Republike Hrvatske, to je prostor koji je danas u dvije države, u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, i ne samo u te dvije države, nego i u Srbiji, kad govorimo i o Vojvodini, i o Hrvatima, i u Crnoj Gori. Vrlo važno je da se taj osjećaj i znanje stekne kroz sustav obrazovanja. Nažalost, tek prije par godina mi smo se uspjeli izboriti da kurikul povijesti bude nacionalni, a ne kao što je nastao biti proveden da praktično bude anacionalni. Vrlo važno. Kada danas velikosrpske politike ponovno obnavljaju svoje težnje i napadaju iz Srbije prema Hrvatskoj, tada samo moramo podsjetiti na okrutnost rata u istočnoj Slavoniji, okupaciju Vukovara, masakr vukovarskih stanovništva Vukovara i Podunavlja. Moramo istaknuti sve zločine koji su počinjeni po Banovini, koji još mnogi se istražuju i nažalost još mnogi nesretni ljudi nisu ni pronađeni. Moramo istaknuti velikosrpsku politiku u Bosni i Hercegovini te na Kosovu. Sve nesreće posljednjih 40 godina na ovim teritorijama proizvela je velikosrpska politika. I o tome potrebno je govoriti i ne dozvoliti da velikosrpska politika preskače razdoblje pokolja i zla što su proizveli na ovim teritorijima, vraćajući se 77 godina unazad. Problem je što je ta ista politika i danas vrlo aktualna. Na pozicijama u Srbiji su svi oni, manje više svi oni koji su i 90. godina sudjelovali izravno ili neizravno u kreiranju velikosrpske politike, u napadu na hrvatske i bosansko-hercegovačke prostore. Evo i dan danas smo svjedoci kako je i dalje izvor nestabilnosti upravo srbijanska politika od Kosova preko Bosne i Hercegovine pa do naših prostora sa Vulinom kao glasnogovornikom tog srpskog svijeta koji obuhvaća i prostor Hrvatske. Nažalost, mi smo primorani biti oprezni, jer taj srpski svijet, ponavljam, zapasao je sve one prostore na kojima žive Srbi. Ja se nadam da Srbi u Hrvatskoj danas neće biti na onoj razini na kojoj su bili 90. godine i da će se vrlo jasno distancirati od takve politike. A ovo što je general rekao, sad ćemo biti svjedoci pojedinih komemoracija. Nažalost, bilo je incidenta kao i u svakom ratu, ali ti incidenti ne mogu nikako baciti u drugi plan činjenicu o kojoj je govorio general, a ona je potvrđena sa 151 masovnom grobnicom žrtava
velikosrpske agresije na Republiku Hrvatsku, dakle zločina srpskih snaga koji su počinjeni u Hrvatskoj. 151 masovna grobnica. To nije slučajno, kao što nije slučajno ni Srebrenica, kao što nije slučajno genocid koji je proveden u Vukovaru, kao što nije slučajno da smo mi baš ovih dana, par dana prije, evo 1. kolovoza, je protjerano stanovništvo iz Admaša, Dalja, 39 branitelja u jednom danu je pobijeno. To su korijeni, to su počeci, dakle, to je to zlo koje se zakotrljalo 90. godina na prostoru Hrvatske, a potom i Bosne i Hercegovine, velikosrpsko zlo. Generale, moram vas upitati, često spominjate ulogu doktora Franje Tuđmana, doktor znanosti Ante je svjedok izjava, sramotnih izjava njegovih kolega, povjesničara, koji govore tipa i da nije bilo Tuđmana, ni da nije bilo tada HDZ-a, ni tog političkog vodstva, da bi Hrvatska inercijom bila stvorena. Evo, imao sam nevjerojatno sreću u životu da sam sa 33 godine nakon akcije Krvavi uskrs pozvan u obiteljski dom doktora Franje Tuđmana na ručak, želio me upoznati kao mladog čovjeka. I tada sam kao izrazito mlad čovjek bio u društvu osoba koje su bile od mene starije po 20 ili 30 godina. U hrvatskoj javnosti sve češće pokušava se stvoriti jedna loša slika o predsjedniku, ali to ti koji to žele ne uspijevaju jer narod sve više doživljava predsjednika. Predsjednik, po mojoj neposrednoj spoznaji, 5 godina sam sjedio uvijek za glavnim stolom jer sam bio već od 92. godine visoko pozicioniran u sam vojni vrh Hrvatske države. Nikada nisam čuo ni jednu zločinačku misao ili zapovjed predsjednika Republike, niti jednom. Predsjednik je polazio od toga da mi moramo se obraniti od velikosrpske politike. On nikada nije potencirao namjeru prema Srbima kao narodu ili kao pojedincima. Dalje, njegova politička mudrost, gdje je bio sposoban ujediniti do tada razjedinjeni hrvatski narod, povijesno razjedinjeni različitim ideologijama, on je to uspio do te razine da smo mi za njegovog života prestali razmišljati o Drugom svjetskom ratu, jer Drugi svjetski rat nije bio tema. Bila je samo tema suvremena Hrvatska i stvaranje Hrvatske države. I ako me nešto danas smeta, a to je da 31 godinu nakon osamostaljenja Republike Hrvatske, a 77 godina nakon Drugog svjetskog rata, još uvijek postoje snage koje se na sve sile trude ne bile nas vratile u Drugi svjetski rat i ne želeći i želeći izazvati nove podjele u Hrvatskoj. Samo nekoliko riječi o Bosni i Hercegovini. Svjedoci smo, nažalost, ovih izreka koje je izrekao sadašnji sin Ali Izetbegovića, koje su nevjerojatne. Koje, znači, skrivao, koje apsolutno iskrivljuju povijest države Bosne i Hercegovine. Bez odluke hrvatskoga naroda 90. na 91. godinu ne bi postojala Bosna i Hercegovina. Hrvatski narod se opredijelio i podržao samostalnost Republike Bosne i Hercegovine. Da to tada nije tako učinjeno, ne bi bilo Bosne i Hercegovine. Dalje, tijekom ratova u Bosni i Hercegovini, bez uloge hrvatske vojske nikada se ne bi tadašnja bosanska vojska mogla uzdignuti iznad moći srpske vojske u Bosni i Hercegovini. Tek nad zajedničkim ratom, učešćem, legalnim učešćem profesionalnih brigada hrvatske vojske, u ovom slučaju pod vodstvom generala Ante Gotovine, sa jedne strane praktično ne da je stvorena ravnoteža, nego je poražena velikosrpska, poražena je srpska vojska, i to bi muslimansko, bošnjačko vodstvo danas moralo priznati, posebno se prisjećajući da je na stotine tisuća prognanih Bošnjaka našlo utočište u Republici Hrvatskoj. Neshvatljiv je izričaj koji možemo slušati od bošnjačkih politika ovih dana, što proizvodi duboko nezadovoljstvo u hrvatskom nacionalnom biću s obzirom na ulogu Hrvatske države i Hrvatske vojske u očuvanju Bosne i Hercegovine kao države ravnopravnih triju naroda
i triju konstitutivnih naroda. Doktore Nazor, evo, iste nedavno vaš centar je izdao sveobuhvatnu knjigu o ratu u BiH te žrtvama hrvatskog naroda, kao što je rekao naš general, uloga HVO u doprinosu u opstojnosti BiH kao države triju konstitutivnih naroda. Da, na inicijativu generala Jelića da se popišu žrtve u Bosni i Hercegovini Hrvata, nastala je ova knjiga, autor tog znanstvenog dijela je kolega Davor Marijan, on je kratak pregled domovinskog rata u Hrvatskoj s posebnim osvrtom na ratne događaje u Bosni i Hercegovini, zapravo je ovo jedan odgovor na drugostupanjsku presudu šestorici Hrvata u Hagu, ona je dvojezična i u drugoj knjizi, u drugom dijelu knjige su popisane i civilne žrtve ubijene dakle od pripadnika srpske vojske u BiH i armije BiH i ubojstva zarobljenih pripadnika HVO-a. Ono što je u ovoj knjizi i temeljito obrađeno, to je taj uzrok rata između armije BiH i HVO-a koji pokazuje ciljeve te, možemo ih danas nazvati, velikobošnjačke politike. Mnogima je to već bilo jasno od kraja 1992. godine. Imate govor Sefera Halilovića u Sarajevu u procesu 1992. godine koji vrlo jasno kaže da će zabiti svoj barjak u luci, ne Neum, nego Ploče. I ono što stalno ponavljamo kroz izvore muslimanske strane, kroz izvore koje je diplomacija proizvela u razgovorima između Tuđmana i Izetbegovića, čak i ponude Izetbegovića predsjedniku Tuđmanu da od prozora prema Hercegovini preuzme sve, ali da središnju Bosnu mora prepustiti Bošnjacima, jer je Tuđman rekao da ne može iznevjeriti Hrvate u središnjoj Bosni. Vrlo jasni su ciljevi te bošnjačke politike, Tuzla, Zenica, Sarajevo, kompaktna jedna cjelina, središnja Bosna svakako cjelovito mora biti u toj cjelini, izlaz na Jadransko more i izlaz na rijeku Savu. To je u nizu dokumenata vrlo jasno dokazivo, međutim, evo, na kraju smo kao ljudi, kao Hrvati, vrlo jasno poručujemo da je Bosna i Hercegovina i hrvatska, i muslimanska, i srpska. Tako je bilo prema Ustavu i ondašnje i Dejtonskom ustavu. Hrvati su konstitutivan narod, Hrvati su autohton narod u Bosni i Hercegovini i što god provodila bilo veliko srpska, bilo veliko bošnjačka politika, Hrvati će ostati na prostoru Bosne i Hercegovine. Ako su opstali pod Osmanlijama u te 4 stoljeća gotovo vladavine, opstaće i sada. Ono što je radio Milošević, svjestan da iza sebe ima Jugoslavensku narodnu armiju, kada je ignorirao Ustav 74. to danas radi Bakir Izetbegović i ta ekipa u Sarajevu, ignorirajući Dejtonski ustav, uvjerena je u podršku Turske, u snagu, u moć, u tome da su većina, da ih je više od Hrvata. Znamo kako je prošla ta velikosrpska politika i ta priča iz 90. Nažalost, ljudi koji su nekada pobjegli od rata, koji nisu imali hrabrosti štititi svoj narod, danas pozivaju na rat. Nadam se da do rata neće doći, samo kreteni mogu htjeti rat, samo oni koji ne cijene život. Nadam se da će se stvar riješiti mirnim putem, ali Hrvati će ostati na svojim ognjištima i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini. Stoljeća hrvatske povijesti pokazali su sposobnost hrvatskog naroda da preživi u najgorim trenucima, posebice ovdje teška situacija u središnjoj Bosni, bila i jest jedan od najvitalnijih dijelova hrvatskog naroda, uspio je preživjeti sve nedaće i osmanlijske vladavine i ovog rata nedavnoga u iznimno nepovoljnim odnosu snaga. Opstali su i ja se nadam da će diplomacija i politika omogućiti da sva tri naroda ostanu na prostorima na kojima su živjeli. Izrečene prijetnje Bakira Izetbegovića. On sada se može povlačiti, međutim, ne mogu se povući izrečene riječi. On je izrekao ratne prijetnje. Hrvatska politika ne nastupa s pozicije prijetnje ratom, ali Hrvatska je danas zemlja članica NATO-a, Evropske unije, ostvarili smo apsolutno sve političke ciljeve i Hrvatska će biti sposobna zaštititi interese hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini i kao što Bosna i Hercegovina neće ostati država
bez hrvatskog naroda. Može ostati država samo sa hrvatskim narodom. Evo, prije samo kraja i završne čestitke za naš blagdan. Kratko ćemo samo prekinuti emisiju. Otićemo do Aržana. Tamo je odigran turnir u čast vašeg prijatelja, suborca, naše prve žrtve Domovinskog rata, Josipa Jovića. Poslušat ćemo što o Luji, što o našim vitezovima govore ministri Tomo Medved, načelnik policijske uprave Slobodan Marendić, naš župan i dožupan Boban i Šošić. I odmah se vraćamo u studiju. Ono što, evo i nakon 27 godina, ostaje svima nama, svjedocima tog vremena, nekoliko snažnih crtica koje su zapravo meritum i one su najbitnije kad govorimo o Oluji. Prije Oluje neizostavno moramo se sjetiti velikosrpske agresije 91. godine na Hrvatsku, strahovite žrtve i u hrabrosti i junaštva hrvatskih branitelja, u zaustavljanju, u obrani domovine. 4 godine niz akcija i operacija većeg ili manjeg intenziteta i priprema za odlučujuću bitku, bitku svih bitaka, operaciju Oluja. Snaga Hrvatske vojske i oružanih snaga, cjelovite naše sigurnosne sastavnice Hrvatske vojske, Hrvatske policije, bila je na tom stupnju da je garantirala realizaciju i provedbu briljantno osmišljene operacije. Oslobađanja svih okupiranih krajeva, izlazak na državnu granicu, potom kasnije 98. godine i integracija, odnosno mirna reintegracija Hrvatskog Podunavlja. U operaciji Oluja je hrvatski vojnik, hrvatski policajac, pokazao spremnost, obučenost, odlučnost, a na prvom mjestu težnju u ostvarivanju tog cilja oslobađanja do tada okupiranih područja. Sinergija koja je uspostavljena od najnižih razina zapovijedanja, a prije toga bilo je nužno provesti čitav spektar raznih oblika obuka kako bi vođe na najnižim razinama imale tu razinu sposobnosti, preko cjelovitog zapovjednog lanca i zapovjednog osoblja do vrhovnog zapovjednika doktora Franje Tuđmana. Izbijanje na državnu granicu je nešto što je bilo bitno, ali oslobađanje do tada okupiranih krajeva je bilo posebno važno za ljude koji su do tada bili u progonstvu. Budimo ponosni na ono što smo zajedno učinili. Hrvatska država je danas sigurna zemlja. Hrvatska ima modernu oružanu silu, snažnu hrvatsku vojsku, hrvatsku policiju. Hrvatska je realizirala najveći dio svojih strateških ciljeva. Ono što je bitno, bitno je da očuvamo zajedništvo, da očuvamo sjećanje na Domovinski rat, na hrabrost i odlučnost hrvatskih branitelja. Bitno je da to sve prenesemo na naše mlade generacije, da ih osvijestimo da sloboda koju danas imamo nije darovana, da je ona krvlju plaćena. Bitno je čuvati snagu našega naroda u onim segmentima kojima danas vlada vodi zemlju, nastaviti graditi standard života i kvalitetu života koja će garantirati ostanak i opstanak našega naroda ovdje kao realizacija svih onih težnji i ideala hrvatskih branitelja i svih naših predaka u konačnici. To je bitno da se ne zaboravi, da se stalno pronosi istina i zato je važno i danas ovdje iz Aržana uputiti poruku mladima da čuvamo našu zemlju,
poruku da su hrvatski ljudi bili, jesu i bit će spremni uvijek braniti i obraniti svoju zemlju, čuvati svoju slobodu, graditi svoju zemlju kako bi ona bila poželjna za život. Budimo spremni prihvatiti sve nove izazove koji su pred nama, ali imajmo vjeru i optimizam. I sa tim optimizmom nastavimo dalje raditi najbolje ono što, najbolje što možemo i da se nikad ne umorimo voljeti svoju zemlju. Konkretno Luja u pitanju, tada 24-godišnjak, već 5 godina hrvatski policajac od 91. u 95. znači ulazim u tu petu godinu, sjećam se tih dana kao dana jednog iščekivanja. Pratio sam, dakle, i osobno narastanje hrvatske policije i hrvatske vojske od 1991. i te 95. smo svi živjeli u iščekivanju kad će se oživotvoriti ono o čemu smo naravno svi razmišljali i zbog čega smo zapravo svi i hrvatski grb stavili na hrvatske institucije i u hrvatske postrojbe. Željeli smo tu Hrvatsku, iščekivanje se ostvarilo tog 4.8. i 5.8. kada je Luja započela. Osobno sam bio angažiran kao policijski službenik policijske uprave Splitsko-dalmatinske i u pripremi dolaska prvog predsjednika Franje Tuđmana u Knin, i to je neko vrijeme kojega se sjećamo. Danas najprije sa pijetetom i na žrtvu hrvatskih branitelja, ali se i sjećamo sa ponosom, znamo da je to temelj moderne hrvatske države i tako čvrst temelj koji će nam pomoći izgraditi je u najboljem svjetlu. Ta slika mi je prošla, vjerujte mi, prilikom otvaranja Pelješkog mosta, tog velebnog događaja. I sjetio sam se tada i 4. i 5. kolovoza 95. i te Oluje, u kojoj sam u konačnici bio i sudionik, na način da ipak žrtve tih 15.830 poginulih hrvatskih branitelja nisu uzaludne. Kad se sjetimo tih velebnih projekata koji se poslije provode na razini Vlade Republike Hrvatske, čovjek ne može ostati ravnodušan. Nije ti žao sudjelovanja u Domovinskom ratu ni u jednom trenutku. Stvorila se domovina, mnogi ljudi jesu dali svoje živote, ali ako je domovina uređena po mjeri svakog građanina, onda je uistinu ta žrtva puno, puno veličanstvenija. Ta žrtva postaje žrtva pijeteta slave jednog naroda. Zbog toga vjerujem da kad se takvi veliki događaji događaju, i ulazak u Schengen i euro i sastavni dio Europske unije i infrastrukturni projekti, onda je žrtva uistinu veličanstvena. Vjerujem da i oni se s neba raduju takvim uspjesima. No, jesmo li svi na visini zadatka? To je pitanje. Jesmo li svi ne samo na visini zadatka, nego li cijenimo te žrtve koje su oni dali za slobodu domovine? To je pitanje koje svak sebi od nas treba postaviti. Bio na dužnosti ili ne bio na dužnosti? To je pitanje koje svak na svom radnom mjestu sebi treba postaviti. Pa, zašto su toliki dali živote? Zašto su toliki dali dijelove tijela da bih ja ili taj netko ko sebi postavlja pitanje se odnosio prema domovini nehajno? Oluja je uistinu prekretnica stvaranja Republike Hrvatske. Veličanstvena akcija. Akcija u kojoj samo prijegor je bio gotovo svakog građana u tom trenutku Republike Hrvatske. Ne samo oni koji su na fronti, koji su na bojištu i koji su napredovali prema Kninu, Petrinji, Glini, nego svima onima koji su živjeli za taj trenutak. Utoliko je Oluja veličanstvenija, utoliko je veća. I pokazala je da ne samo u ratnim vremenima, nego i u mirnodopskim vremenima, ako smo zajedno, ako smo skupa, da nema onoga ko napredak Hrvatske može zaustaviti. Zato je bitno da svi domoljubi, svi oni koji ljube hrvatsku domovinu, koje je štuju i poštivaju kao svoju matičnu domovinu, moraju biti skupa.
moraju zajedničkim ciljem, jer ako se i razlikuju u detaljima, ali zajedničkim ciljem možemo postići da Hrvatska živi u blagostanju i da Hrvatska bude i prednjači unutar Europske unije i na cijelom europskom tlu prednjači u razvoju i prosperitetu. Eto, to je molekula, to je atom, oluja je atom stvaranja napredne i suverene Republike Hrvatske. I zato onima koji su u tom atomu dali svoje živote, moj iskreni i duboki naklon, uz pijetet i poštovanje i nadu da mi koji smo ostali za njih, taj atom ćemo raditi na taj način da uistinu bude jedna od najprosperitetnijih i najboljih zemalja u Europskoj uniji. Oluja je kruna hrvatskih, rekao, višestoljetnih nastojanja prema svojoj slobodi hrvatskog naroda. Ona je po obujmu takve gabarite imala i takvu efikasnost i uspješnost da je i velike vojske svijeta ne bi uspjele u tako kratkom vremenu izvršiti, što je dokaz da je hrvatska vojska, hrvatski narod odlučio izboriti nakon dugih stoljeća tamne koprene nad hrvatskom slobodom svoju slobodu. I Oluja je po meni dragulj u višestoljetnoj hrvatskoj povijesti i ona je okončala i velikosrpsku agresiju, stvorila je temelje za modernu, uspješnu i evropsku Hrvatsku kakva je ona danas. U Važanu danas svečani dan, memorijal Josipa Jovića, prve hrvatske žrtve. Sa ponosom smo i potpredsjednik vlade Republike Hrvatske, gospodin Tomo Medved i gospodin Blaženko Boban i načelnik općine Čubić danas nazočili otvaranju turnira, ali posjetili smo i memorijalni centar Josip Jović koji je pri kraju izgradnja. I ovim putem u ime mještana Žana, u ime naše županije, u ime općine Cista Provo izražavam zahvalnost primarno inicijatoru te akcije, gospodinu potpredsjedniku Medvedu, a Blaženko Boban i moja malenkost i gospodin Čubić su objeručke prihvatili da se uspostavi u Važanu trajni spomen na žrtvu Josipa Jovića, ali priča o Josipu Joviću je priča o drevnom putovanju hrvatskog naroda prema slobodi i to nije ažanska priča, niti je ciska priča, ni županijska, to je sve hrvatska priča. Ona je u kontekstu i Vukovara i Škabrnje i svih naših povijesnih nastajanja da dođemo do svoje slobode. Nažalost, puno ljudi poginulo za našu domovinu i na nama je da čuvamo uspomenu na te besmrtne junake i slavna vremena. Evo, kratko za kraj, samo po dvije baš rečenice u zadnjoj osmoj minuti, generale. Za kraj. Hrvatska je danas snažna država. Hrvatska ima dostatno snažnu politiku da zaštiti svoje nacionalne interese ne samo u Hrvatskoj, nego i u Bosni i Hercegovini. Doktore. Sama poruka da čestitamo jedan od najvećih događaja u hrvatskoj povijesti, vojno-redarstvenu slobodilačku operaciju Oluja. Čestitam svim onima koji su imali snage od 90. godina braniti Republiku Hrvatsku, sudjelovati u njenom oslobađanju. Ponosni smo na sve njih i sjetimo se uvijek onih koji više nisu s nama, a kojima dugujemo Hrvatsko. To su poginuli hrvatski branitelji, braniteljice i predsjednik dr. Franjo Tuđman, kao i ratni ministar Gojko Šušak. Gosti, hvala vam lijepo na dolasku u studio. Puno sreće, zdravlja, Božeg blagoslova i ako Bog da zdravlja, vidimo se u hrvatskom kraljevskom gradu Kninu. Hvala. Evo nas na koncu emisije Oluja na Jadranu. Čuli ste, vidjeli sve iz prve ruke kako to gledaju naši eminentni gosti. Za kraj pozdrav domovinskom iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih vitezova. Neka vam da čestit blagdan, dan pobjede i domovinske zahvalnosti, te dan hrvatskih branitelja. A vama, dragi hrvatski branitelji, pozdrav ma gdje god bili.